Naš gost je pater Ilija Grgić, voditelj Hrvatske delegature Družbe misionara Krvi Kristove. Najprije recite nešto o osnivanju vaše zajednice i tko je utemeljitelj. Utemeljena je 15. kolovoza 1815. godine, dakle iduće godine slavimo 200. obljetnicu. Nastala je u Italiji, utemeljitelj je sveti Gašpar del Bufalo, rođen u Rimu, umro u Rimu, čitav svoj život u biti proveo u Rimu. Dakle, ta družba je nastala u onom, kad gledamo taj povijesni kontekst, to je u vrijeme nakon Napoleonskog rata i znamo, nama je to dosta bliza problematika one situacije socijalne i također vjerske unutar crkve, što se događa za vrijeme toga stanja kojeg zovemo rat. Rađa se u Gašparovu srcu ta želja, potreba da se osnuje takva družba koja će jednostavno sve te znakove ondašnjega vremena, gdje je bio jedan vapaj za pomirenjem, za oproštenjem, za povratkom u jednu normalnu situaciju životnu, da se takva jedna družba oformi. I okupio je oko sebe jedan broj svojih, on je, treba reći, da je iz početka bio diocezanski svećenik, dakle pripadao je rimskoj biskupiji, rimski svećenik, i okupio je svoje kolege istomišljenike koji su u to vrijeme osjećali iste te znakove vremena, potrebe ondašnjega vremena i taj, što mi kažemo i danas, vapaj krvi. Koje je poslanje Družbe misionara Krvi Kristove? Poslanje naše družbe, prepoznavanje toga vapaja, krika krvi Kristove, gdje se danas narušava dostojanstvo čovjeka, gdje je danas dolazi do tih sukoba, gdje je danas ta potreba za pomirenjem, da na te vapaje budemo obazrivi, potrebni i da na te izazove današnjega vremena odgovaramo. To je, dakle, čut taj vapaj krvi Kristove, na njega odgovori ta krv Kristova, ta ona Kristova ljubav, ljubav Boga Oca prema čovjeku koja je utjelovljena, pokazana je taj odgovor gdje pokazuje to dostojanstvo čovjeka, njegovu vrijednost i također taj način na koji bi trebalo dostojanstveno taj svoj život proživjeti. Gdje sve vaša družba djeluje u svijetu i koliko ima članova? U zemljama u kojima djeluje družba danas, to su Italija, što se tiče Europe, Italija, Njemačka, Austrija, Liechtenstein, Poljska, Španjolska, Portugal, Hrvatsku ne smijemo zaboraviti, također se nalazi u Europi. Izvan Europe naša družba djeluje što se tiče afričkog kontinenta, tamo smo prisutni u Gvineji-Bisau i prisuti smo u Tanzaniji. Tamo vodimo takve projekte, školstvo, bol, medicina, onda onaj projekt voda. Što se tiče Amerike, naši su misionari nazočni i u Sjevernoj i u Južnoj Americi. Sa vječnim zavjetima, dakle to su časna braća koji su položila vječne zavjete i svećenici, ima nas preko 500. Ali ako uzmemo u obzir još podmladak, dakle bogoslove, novake koji su pripravnici za družbu, to ima nekako 700. Recite nešto o dolasku vaših misionara u Hrvatsku i gdje sve djelujete u Hrvatskoj. Prva postaja u kojoj su misionari Krvi Kristove bili, prvo mjesto, to je bila Nova Topola između Bosanske Gradiške i Banja Luke. Tamo je također samostan časni sestara klaniteljica Krvi Kristove, to je bila župa svetog Josipa. Ona je bila povjerena misionarima Krvi Kristove na upravu. Tamo je bio također novicijat. Da znamo da ubrzo počinje rat i u isto vremeno otvorena je kuća u Novoj Topoli i građena je ovdje kuća u Mlinovima na Razgledu. Tu ova je kuća bila namijenjena za novake, za bogoslove, dakle za formaciju tih budućih pripravnika. Onda 1992. godine imamo službeni blagoslov naše kapelice, otvorenje ovog samostana, a već od 1991. godine, one ratne, tada već su misionari ovdje živjeli, da sam ja već bio ovdje kao seminištarac. Nakon gimnazije i završetka novicijata počeo sam studirati u Poljskoj i tada sam otišao u poljsku provinciju.
tamo i tamo je bio veći broj ovih mlađih članova i oni su nam odlučili pomoć da ponovno reaktiviramo ono započeto djelo 89. godine. I od 99. godine ovdje su stalno prisutni misionari. Koliko vas ima sada? Sada trenutno nas, sada ovdje je trenutno jedan samosvećenik, imamo dva đakona, jednog bogoslova i jednog novaka. I to je jedina kuća u Hrvatskoj? To je jedina kuća u Hrvatskoj, ovdje druga kuća se gradi kod prozorja, u prozorju kod Dugog Sela. Možda je malo neobično vidjeti križ koji imate, no ipak vam je on znak raspoznavanja za vaše svećenike, pa može li objasniti onda otkud taj križ? To je misijski križ koji je naš utemeljitelj Sveti Gašpar dobio od Svetog Oca Pape Pija VII. Koji ga je poslao. Naš utemeljitelj je htio biti Isusovac, htio se povući neki način živjeti malo drugačijim životom, ali Papa vidjevši ondašnje potrebe i njegov kapacitet, njegove darove, onda ga odlučio poslati u pučke misionare, propovjednike. I tada obično je uvijek svi misionari dobivaju križ, jer nama je Krista raspetoga propovjedat, dobio je taj misijski križ i on je sličan, jel? Tome i manje više, to je sad naš službeni znak preko kojega se prepoznajemo unutar crkve. Sada nešto malo osobno o vama. Kako ste otkrili vlastitu vjeru, odnosno kako ste postali vjernik? Dakle, ja sam i rođen i odrastao u jednoj prosječnoj katoličkoj obitelji. I to nekako ta vjera bila mi je sa majčinim mlijekom dana, jel? U tome sam u okruženju odrastao, ali kako sam sve više rastao i sazrijevao, tako sam i utvrđivao i prisvajao vjeru da to bude moj osobni odabir, a ne nešto što je nametnuto od roditelja, od okruženja u kojem živim. Vjera je proces koji se neprestano otkriva, u kojem se raste, koji se utvrđuje. Tako da ne slažem se s tim da sam ja otkrio svoju vjeru i sad sam ja do kraja života vjernik. To u mom uvjerenju ne stoji. To treba biti svakodnevno i kroz te različite životne etape kroz koje prolazimo, one izazivaju, traže od nas promjenu toga odgovora i ponovni odabir ovoga da vjerujem da je taj moj život ima svoga smisla, da ga je netko drugi iscenirao, isplanirao, da me je netko pozvao na ovaj svijet i da taj netko, velikim slovom, pisano, on točno zna zbog čega me je pozvao. I to zbog čega me je pozvao moje prepoznat i to prepoznajem, to je moje osobno uvjerenje i iskustvo kroz te različite situacije kroz koje prolazim. Zbog toga govorim da kako sam postao vjernik. Ja postajem vjernik svaki dan. Što možete poručiti mladima i svima onima koji razmišljaju o svećeničkom pozivu? Ono što bih ja tim mladima poručio koji razmišljaju i koji traže da zaista budu obazrivi i da slušaju u svoje srce, svoju nutrinu. I da tu pokušaju vidjeti, prepoznat taj glas svoga srca koji ih zove, poziva, potiče. I da na taj glas odgovore, da se ne boje. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama, svako dobro želim.